Godišnja ulaznica sada se može koristiti kao propusnica i sredstvo plaćanja. Aktivirajte cashless opciju na svojoj godišnjoj ulaznici. Dodajte sredstva na svoju cashless godišnju ulaznicu na brzim blagajnama ili aktivacijskom punktu. Plaćajte svom cashless godišnjom ulaznicom na svim prodajnim mjestima plavog kornera i na brzim blagajnama. Ne čekajte u redovima i uštedite 10%. Ne propusti najbolje trenutke. Plaćaj cashless godišnjom ulaznicom.